Pa evo, kao što ste čuli i vidjeli, dogodio se jedan nemili događaj da su braniteljske udruge u Splitu koje koriste pomoćne prostorije ekonomije Vile Dalmacija, to je Titove bivše vile, dobile preko novina poruku da se moraju iseliti iz tih prostora. Naime, ti prostori su u korištenju ronilačko-ekološkog kluba HVIDRE Split, koji je na čelu čovjek koji nije politička osoba i nikada nije bio u nikakvoj političkoj stranci, jednako kao i predsjednik BATA, to je specijalne policije udruge u Splitu, koji koriste staklenički prostor iste ekonomije. Znači, to nisu prostorije same Vile Dalmacija, to su pomoćne prostorije u kojima su stanovali nekada oni koji su se bavili hortikulturom same vile i održavanjem prostora, sađenjem cvijeća i to. Od 96. godine, kada je taj prostor zaposjela Ronilačko-ekološki klub HVIDRE Split, u njemu su uređene prostorije, napravljena terasa, tamo je izučeno stotine ronioca koje je ekološki klub Ronilačkog kluba HVIDRE Split obučio. Uređeni su prostori, drače i posađene masline koje, kao i trava, koje održavaju te dvije udruge. Vrijednost svih tih radova je neprocjenjiva, koji bez radnika koji više ne održavaju tu vilu i okoliš, želim naglasiti da se je obitelj Puljak sa gradonačelnikom, ne, kao i svojim službama, gospođom Đerek, bezobzirno preko novina obračunava sa braniteljskom populacijom i tjera ih iz tih prostora. Naime, bez jednoga dokumenta ili upozorenja ili poziva na sastanak ili razgovora koji bi bio normalan, ljudski i prijateljski sa populacijom koja se tu resocijalizira u tim prostorima, koja održava čak edukacije za svoje populaciju branitelja, stradalnika Domovinskog rata, oni su drsko i bezobrazno ih napali uvredljivim riječima i pogledama, što apsolutno ne želimo dopustiti, s obzirom da taj prostor je vlasništvo Republike Hrvatske u konačnici dato na upravljanje gradu Splitu. Stoga ćemo udalje preispitati i tražiti od institucija Republike Hrvatske i Ministarstva hrvatskih branitelja, kao i Ministarstva imovine, da preispita odnose sa gradom Splitom, da li grad Split zapravo upravlja u duhu dobrog gospodara sa tim prostorima, da li su izabrali pravi put kako bi sa udrugama našli zajednički jezik o daljem korištenju i uređenju tih prostora, ili su drsko i bezobrazno samo zbog toga što braniteljsku populaciju ne smatraju svojom, napali ih i žele ih iseliti iz tih prostora. Čini nam se, i meni osobno, kao i mojim pripadnicima HVIDRE, ali i drugoj braniteljskoj populaciji, vidjeli smo da je reagirao i gospodin Sačić kao i drugi branitelji, da se događa da pravi put je skrenuo u krivu ulicu i nabacao baš na branitelje koji se bave stvarno općim društveno korisnim radnjama, a naglasit ću da je ronilački klub HVIDRE Split u proteklim godinama napravio 430 akcija čišćenja podmorja koje su isto tako veličali i grad Split i Splitsko-dalmatinsku županiju, kao i udrugu HVIDRA koja je od opće koristi bila u interesu našega mora i Jadrana. Nadam se da će se naći razumno rješenje ili da će institucije preispitati ugovorni odnos sa gradom Splitom.